Još jedna građanka Hrvatske odlučila je javno progovoriti onome što tvrdi da su propusti hrvatskog zdravstva. Ja sam došla po nalaze, iako me ta bolnica trebala pozvati da dođem, jer sam im ja na jednom šalteru ostavila svoje podatke. Takva je procedura nakon biopsije. Oni me nisu zvali, ja sam sama sua sponte došla u tu ustanovu medicinsku i dobila sam hrpu papira, između ostalog i od biopsije dojke. Nisam dobila treći, ključni nalaz, jer ja nisam liječnik, ja sam samo jedan običan građanin, pravnik. Dakle, taj patohistološki nalaz. Kaže kako je njezino zdravlje upropašteno propustima klinike za tumore KBC-a Sestre Milosrdnice u Zagrebu, zbog kojih joj je liječenje odgođeno nekoliko mjeseci. Odgovorila je voditeljica odjela za onkologiju iste klinike i to putem društvenih mreža. Iskreno mi je žao što je očito došlo do komunikacijske pogreške, ali pacijenti moraju biti svjesni da osim što imaju svoja prava, moraju imati dužnost te zrelost i odgovornost prema sebi, svom tijelu i svojoj bolesti. Svakom pacijentu su date i više nego jasne upute što da radi i kuda ide. U ovoj bolnici radim preko 30 godina i nikad, ali nikad se nije dogodilo da nam pacijenti dolaze 7 mjeseci nakon dijagnostičkih pretraga i da nemaju pojma niti sumnju da eventualno boluju od maligne bolesti. Resorni ministar zdravstva Vili Beroš rekao je kako je informiran da se sporni nalaz ne podiže na šalteru, već kod liječnika, te da će sve detalje slučaja ispitati. Klinička bolnica Sestre Milosrdnice odgovorila je pismenim putem njoj još u 12. mjesecu nakon zaprimanja pritužbe u Ministarstvo zdravstva. Poduzeti su daljni koraci u sklopu kojeg je pred nekoliko tjedana, dakle nevezano sa ove natpise, zdravstvena inspekcija već postupala. Postupat će i u drugoj ustanovi koju je apostrofirala bolesnica. Tako da doista možete mi vjerovati da ćemo ispitati sve što se desi. Rezultate inspekcije čeka i Drago Makajić, čija je supruga preminula ubrzo nakon što su stigla vozila hitne pomoći koja su čekali nekoliko sati. Nedavno je održan prosvjed u Zagrebu 6 mjeseci nakon smrti novinara Vladimira Matijanića, koji je preminuo nakon što su iz hitne pomoći ocijenili da njegovo stanje nije alarmantno. Mirela Čavajda, kojoj je prekid trudnoće bio onemogućen u Hrvatskoj, povukla se iz javnosti nakon što je bila prisiljena otići u Sloveniju na taj postupak. Osim dijela pacijenata, nezadovoljni su i svi liječnici koji su najavili prosvjed idućeg mjeseca. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Zagreb.